Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi pričati, biti će koje su najčešće bolesti testisa. Mi kada govorimo o testisima, govorimo o jednom jakom bitnom, dakle, reproduktivnom organu, dakle, naravno, muškaraca. Ono što je možda zgodno za reći, dakle, nisu toliko česte upravo same bolesti testisa, međutim, ukoliko se pojave, mora se definitivno voditi računa o određenim promjenama samim testisima, koji kasnije mogu ponekad ukazivati na jako veliku problematiku. I zato ću vam u današnjoj temi upravo pričati koje su najčešće, naravno, oboljenje samih testisa. I ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja i rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I prvo što vam želim reći, prva bolest kao i uvijek se razmišlja o raku testisa. On se događa kada se stanice u testisu počinju razmnožavati, dakle, neprirodno, i na kraju krajeva sama tumorska masa najčešće nastaje sa vremenom i ovo je zapravo najčešće i oboljenje samog testisa. Ono što se, dakle, upravo zna, da su najčešće pogođeni kod ove vrste karcinoma osobe od 18. do 35. godine, i ono što će se vjerojatno sa vremenom početi događati, biti će da će se početi nakupljati određena masa i kvržica na samim testisima, koja može biti bezbolna i, dajmo tako reći, onako čvrsta u svojoj konzistenciji na jednom mjestu u testisima. Ukoliko vi pri samom pregledu osjetite nekakvu ovakvu tvorbu, trebali bi se javiti kod vaših, naravno, bliskih medicinskih stručnjaka, koji će vam na kraju krajeva dijagnosticirati po potrebi ovo oboljenje. Dalje što pričamo, govorimo o jednoj vrsti bolesti koja se naziva torzija testis. A torzija znači uvrtanje, a što se događa na kraju krajeva, sama u testisima se, naravno, zavrće jedna, ajmo tako reći, cijev, koja na kraju krajeva blokira normalni protok krvi u samim testisima, i određeni muškarci upravo razvijaju ovu samu problematiku upravo radi toga što se dogodila određena vrsta hitnog problema u samim testisima, i upravo je ova vrsta oboljenja, ajmo tako reći, javlja iznenadnu jaku bol, čim, naravno, ukoliko nešto iz ove perspektive bude, dakle, dogodilo se, morate se javiti čim je prije moguće, naravno, u hitnu medicinsku, naravno, pomoć. Dalje što govorimo, ima jedna vrsta oboljenja koja se naziva epididimis. A epididimis je, razmišljamo o jednoj dugoj smotanoj cijevi koja se nalazi uz testis, a njegov je posao čuvanje sperme dok sazrijevaju. Međutim, posljedica određenih vrsta upala, upravo se zna dogoditi da se ova cijevčica na kraju krajeva upali ili zarazi, na kraju krajeva puno puta se zapravo govorimo o nekakvim spolno prenosivim bolestima, oboljenjima. Muškarci koji mijenjaju dosta često same seksualne partnere, puno su više ugroženi, naravno, od ovakve vrste oboljenja. Isto tako dolazi prilikom određenih vrsta udaraca, ozljeda, nakupljanja određenog vrsta pritiska u samom testisu, i upravo smo rekli da ova duga, koja onako bude lagano zavijena cijev, ima svoju bitnu ulogu, i ukoliko je ona pod određenim problemom, postoji, dakle, jedna vrsta bolesti koja se naziva epididimis, i ona je jedna od češćih oboljenja samog testisa. I dalje što ću vam još nabrojiti, ima jedna vrsta oboljenja koja se naziva varikokela, je širenje vena iznad testisa i obično je bezopasna, međutim, mogu na kraju krajeva vremena upravo ove same vene uzrokovati određene bolove, tegobe i slično, i zato, dakle, velika vam je preporuka, ukoliko osjetite, dakle, određene promjene na venama, na vašim samim testisima, isto tako javite se svome izabranom medicinskom stručnjaku, koji će na kraju krajeva dijagnosticirati, pogledati i vidjeti što je vama problem. Dakle, što bih htio prije svega reći, dakle, sva ova oboljenja u ranim fazama se mogu lijepo i adekvatno liječiti, nemojte ništa čekati ukoliko osjećate određene kvržice, bolove, otekline i nelagode u samim testisima, neka stručnjaci pogledaju i na kraju krajeva liječe vaša oboljenja. Svi vi, da li ste ikada imali ikakve ovakvih tegoba, komentirajte nam ovdje dole ispod video zapisa.
I prije nego što odete, imam jednu veliku vijest za sve moje drage pratitelje preko društvenih mreža. Pošto je ukazana velika potreba pacijenata koji me zovu zapravo i pratitelja preko društvenih mreža iz cijeloga svijeta, odlučio sam za sve vas koji niste u stanju doći ovdje kod mene u ordinaciju, a želite moje stručno savjetovanje, stručno mišljenje ili možda preporuke vezane uz vašu bolest, način života ili možda zdravu prehranu, moći ćete se naručiti na ove brojeve telefona u Hrvatskoj. Isto tako, moći ćete naručiti se na ove brojeve telefona iz inozemstva. Te narudžbu možete napraviti putem e-maila, Vibera, Whatsappa ili dakle, putem našega web shopa. Ono što je bitno za reći, dakle, ja ću ostaviti dovoljno vremena za sve vas koji ste zainteresirani da dobijete specijalan točan termin kad ćemo se dakle, čuti ili putem društvenih mreža ili putem telefona ili putem drugih dakle, načina komunikacije. Dobit ćete svoj specijalan poseban termin kada ćemo mi moći napraviti ono adekvatno što vas naravno interesira. Sve ovo što sam vam rekao imate ovdje dole ispod videozapisa napisano i ukoliko naravno želite moje stručne konzultacije, preporuke i savjete, nazovite, kontaktirajte nas, naručite se dakle, na specijalan poseban termin i ja ću se na kraju kraja pobrinuti da vam dam ono što vama treba vezano uz vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite. Do druge teme ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.